Pozdrav, ja sam Mislav na Inspektoru. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Renault Clio u karavanskoj izvedbi Grand Tour. Vozilo je iz 2016. godine te ima dizelski motor 1.5 DCI sa 90 konjskih snaga. Vozilo ima prijeđenih 77.000 km. Evo, na vozilu imamo manje oštećenje na prednjem braniku. Također na haubi je ostalo još od bivšeg vlasnika. Trebalo bi ispolirati. Vozilo dolazi na čeličnim felgama 15 cola sa novim ljetnim gumama. Vozilo ima manjih popravaka, potočkavanja na samom vozilu, ali nije u lošem stanju, vozilo je u dobrom stanju. Ima krovne nosače, prilično je očuvano iznutra, eto izvanka, osim izuzev ovih tragova korištenja. Ovdje također imamo isto tragove potočkavanja. Vozilo smo također provjerili i sa mjeračem za debljinu laka, te smo ustanovili da je vozilo u prvom laku. Unutrašnjost, trenutno su navlake na sjedalima, ali su sjedala kao nova. Prednji podizači stakala su na struju, retrovizor elektropodesivi. Vozačevo sjedalo je podesio po visini. Evo kako sjedalo izgleda, bočnica u odličnom stanju. Volan također dobar, jedino imamo pri vrhu malo oštećenje od sunca. Evo, vozilo ćemo upaliti. Uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrument ploči, upravo je napravljen veliki servis. Te od važnije oprave možemo izvojiti tempomat. Imamo i GPS navigaciju s dodirnim zaslonom. Evo ga. Ručni klima uređaj, start stop. Vozilo smo također provjerili i sa našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da je sve u redu s vozilom. Evo navigacija. Odličan gradski automobil za one kojima je potrebno puno prostora. Jako pouzdani Renault motor s malom potrošnjom. Ovaj automobil možete rezervirati na neostaroj platformi. Na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva. Te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji. Hvala i lijep pozdrav.